da ne bismo takav zahtjev niti podnosili država kao ministarstvo, kao tijelo javne vlasti, da ne smatramo da imamo potpuni pravni, povijesni, kulturni legitimitet za tako što, pri čemu naravno s Republikom Italijom mi jednom od toga imamo dobru suradnju, a ovdje ću ponoviti što se tiče prošeka činjenica da dijelimo kad i da imamo i zajedničku dijelu, barem jezičnog nasljeđa, ne znači da nećemo ostaviti. Pa evo, šišmiši, mogu samo ponoviti ono što smo već naveli, šišmiši su otkriveni u Ministarstvu poljoprivrede, točno navedeno u kojoj sali, pretpostavlja se da su došli putno sustava za klimatizaciju. Prvi dan ih je, ako mogu tako reći, zbrinuto, tako ću reći 33, a nastavili se